Jes počeo snimat? Jes. A, Danijel. Samo rotara i to je suštite našite. Vidite, vanjsko smo negdje priveli kraju, to je onako dosta dosta lijepo odrađeno. Tako, ovo nam je onako polijeli i ovo je najveći polijeli, odnosno najvisoki polijeli koji je radila ta firma Stički koja postoji 102 godine sa svojim svim nekim karakteristikama koje imamo. Također ovaj pod je radila firma Košutica Beograda. Šta treba da budu? Pa da vam kažem, to se će. Tada više neće nas biti kod Metropolita, prošle godine smo oko 390.000 dana. Kako da bilo, kako god da bude, učinam da bi to. Sad ne mogu odmah, bio bi neozbiljan, jer moram podijeliti na čitog vrata.